Nakon 12 godina putovanja, Voyager započinje s promatranjem Neptuna. Nepuna 3 mjeseca kasnije, letjelica će gotovo dotaknuti njegove oblake, a do tad nam sa 50 snimaka dnevno pomalo razotkriva taj udaljeni svijet. Da bi u potpunosti shvatili što ovo putovanje zapravo znači, prvo ga moramo smjestiti u širi kontekst. Prema povjesničaru Stephenu Pynu, našom prvom šetnjom planetarnim kvartom zakoračili smo u treće doba otkrića. U manje od 500 godina došli smo od ovog do ovog. Nije loše. Ali kako smo to napravili? Tisuće godina prolaze od prvih plovila do prvog obilaska oko svijeta. Velikog putovanja Ferdinanda Magellana 1519. Samo na prijelazu iz 15. u 16. stoljeće, u svega 3 desetljeća, morska bespuća pretvorena su u kompleksan sustav ruta koje povezuju svijet. Početak je to globalne trgovine, kulturne razmjene, ali i brojnih sukoba. U ovom dobu otkrili smo ocean, ne kao kraj svijeta, nego kao prolaz u jedan puno veći svijet. U jeku prosvjetiteljstva, istraživači u 17. i 18. stoljeću dobivaju novi prioritet – znanost. Napretkom biologije, geologije i astronomije svijet počinjemo promatrati novim očima. Ozbiljne ekspedicije više se ne planiraju bez znanstvenika. U drugom dobu otkrili smo svijet. Kroz znanost. Od davnina znamo za 5 golim okom vidljivih planeta. Maleni Merkur. Na nebu nikad daleko od sunca. Sjajna Venera, s mračnom tajnom. Crveni Mars, miljenik autora znanstvene fantastike. Golemi Jupiter, kralj planeta. I veličanstveni Saturn. A to koliki je on zapravo šarmer, otkrili smo tek izumom teleskopa. To nije jedina stvar koju smo otkrili pogledom kroz teleskop. Tragajući za dvojnim zvijezdama, glazbenik i astronom William Herschel sasvim slučajno otkriva novi planet. Taj planet, prvi otkriven teleskopom, uskoro ćemo poznavati kao Uran. Analizama njegove putanje, astronomi uočavaju neke nepravilnosti, kao da ga nešto povlači i gurka. Što li bi to moglo biti? Upravo to se pitao matematičar i astronom Urbain Le Verrier. Njegov interes dijelio je još netko, ali to je već druga priča. Le Verrier matematički predviđa trenutnu poziciju još neotkrivenog planeta. S
Svoj izračun šalje astronomu Johanu Gottfriedu Galleu u Berlinski observatorij. Svega nekoliko sati po primitku Leverrierovog pisma, Galle pogledom kroz teleskop potvrđuje postojanje novog planeta. I tako smo se upoznali s Neptunom. Početkom 19. stoljeća, dok smo tragali za udaljenim ledenim svjetovima, naišli smo na jedan puno bliži. Otkrili smo Antarktiku. Mjesto gdje se za polarne noći temperature spuštaju i do gotovo minus 100 Celzijevih stupnjeva. Bez pomnog planiranja i suvremene tehnologije, ovdje možemo biti samo u prolazu. Održavanje kampa u ovoj ledenoj pustinji vjerojatno je slično održavanju kolonije na Mjesecu ili Marsu. Što je i prigodno, jer su Antarktika s jedne strane i bezdan oceana s druge strane, uvod u osvajanje one posljednje granice. Svemirska utrka započinje hladnoratovskim odmjeravanjem snaga Sjedinjenih Američkih Država i tadašnjeg Sovjetskog Saveza. Sovjeti uspijevaju u lansiranju prvog umjetnog satelita u zemljenu orbitu. Nekoliko godina kasnije slijedi još jedan prvijenac. Lansiranje prvog čovjeka u svemir. Ta čast pripada sovjetskom kozmonautu Juriju Gagarinu. Iduće odredište je Mjesec. Uspješno slijetanje čovjeka na Mjesec trijumf je znanosti, tehnologije i političke volje. Nakon samo 6 misija, ta politička volja je presušila, a s njom su po stranu odgurnute i velike svemirske ambicije dviju velesila. Posljednji čovjek Mjesecom je skakutao samo 3 godine nakon prvog velikog koraka za čovječanstvo. Ali znatiželju je teško umiriti. Nakon Mjeseca, pažnju su nam počeli privlačiti drugi svemirski susjedi. U sjeni ljudskih putovanja u svemir, robotskim sondama posjećujemo obližnje planete. Tako otkrivamo da je Venera ispod svojih sjajnih oblaka daleko manje privlačna no što bi joj ime dalo naslutiti. Na Marsu ne pronalazimo vidljive tragove sadašnjih ni minulih civilizacija. Ispada da Merkur neodoljivo podsjeća na naš Mjesec. Obilazak udaljenijih planeta teži je zadatak. Na proljeće 1965. godine, mladi inženjer Gary Flandro primjećuje poravnanje planeta koje se događa jednom u 175 godina. Ona nam pruža priliku obilaska svih plinovitih divova Sunčevog sustava jednom letjelicom. Tako je rođen Voyager, odnosno blizanci Voyager. Dvije gotovo identične letjelice, od kojih će jedna obići Jupiter i Saturn, a druga Jupiter, Saturn, Uran i Neptun.
Nakon 12 godina putovanja, Voyager započinje s promatranjem Neptuna. Nepuna 3 mjeseca kasnije, letjelica će gotovo dotaknuti njegove oblake. Ovdje smo stigli putem kojeg su nam stoljeće i pol ranije zacrtali Le Verrier i Galais. Jedan je naše najudaljenije planetarno odredište vidio kao niz brojeva, rezultat svog izračuna. Drugi, praktični astronom, vidio ga je kao točkicu svjetlosti kroz teleskop i time potvrdio izračun. Oni su Neptun stavili na kartu, a mi smo ga konačno posjetili i bolje upoznali. Tako brojevi i točkice postaju svjetovi. Kako je Magellan oplovio Zemlju, tako smo mi obišli Sunčev sustav. Prikladno je da epilog ove etape našeg velikog putovanja čini upravo posjet planetu koji nosi ime starorimskog boga mora. Svijet na pragu neistraženog prostranstva. Svojom znatiželjom sada zacrtavamo puteve kojima će poći naši potomci. Kakvi sve svjetovi čekaju njih?